13-godišnja Karla muku muči s matematikom, no ipak čini sve kako bi to popravila, pa na dogovorene sate dolazi 10 minuta prije. Ćao, ja sam Karla. Ivana, drago mi je. Glavobolje joj zadaju. Proporcije, a najlakše omjeri, tako. Zato je tu volonterka Ivana. Ne žali svoje vrijeme kako bi pomagala učenicima. Strpljivo objašnjava učenici kako se rješavaju matematički zadaci. Priključila sam se zato jer sam imala višak slobodnog vremena i raduje me rad s djecom. Tako da ovo je bio jedan najlakši način da tome pristupim. Projekt je počeo skromno, no nakon 5 godina zanimanje je golemo. Mnogi roditelji nemaju 70 kuna koliko najmanje stoji školski sat instrukcija. Pa možda nije toliko čudno da ima postoji veliki interes učenika, ali je vrlo zahvalno da postoji veliki interes volontera, jer se situacija u zadnjih 5 godina od kako ovaj program traje prilično izmijenila, a i dosta dobro strukturirala. Danas je taj posao puno posloženiji. A ovdje se posložilo sve. Djeca s problemom i dobra volja da se to riješi. Karla je uspjela popraviti ocjenu. Da, jesam zadovoljna s tim. A na instrukcije će dolaziti sve dok bude potrebno, jer je vrijeme nije ograničeno novcem.